Sada je na redu ispred HSS-a i Demokrata gospodin Davor Vlaović, izvolite. Hvala lijepo potpredsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege, svjedoci smo ovih dana da je glavna medijska vijest i rasprava u medijima o tome kako popuniti imovinsku karticu, otkud nekome stan, kuća, apartmani na moru i žalosno što su građani pod pritiskom istraživačkih novinara morali saznati za vijesti da pojedini dužnosnici u Vladi, pojedini ministri prikrivaju svoju imovinu opravdavajući se svojom šlampavošću ili obvezama koje su imali pa nisu stigli provjeriti podatke, krivim informacijama od stručnih savjetnika kad su popunjavali imovinske kartice i tragikomično je da onda 14 ministara je otišlo iz Vlade, a i ovaj zadnji koji je otišao, premijer ga opravdava da nije mogao biti fokusiran zbog tog pritiska na rad i prave rezultate rada u Ministarstvu zdravstva, nego je to evo pokušao minorizirati i reći ajde zbog dojma, zbog medijskog pritiska, zbog potrebe da se Hrvatska također fokusira na obranu od koronavirusa, mijenja se ministar i dolazi novi koji će sigurno u 6 mjeseci možda promijeniti nešto. Međutim, refleksija je puno teža i puno je naših sugrađana s pravom razočarano. I evo jučer je bio jedan dobar okrugli stol na temu korupcije u Republici Hrvatskoj, dole u dvorani Ivana Mažuranić, gdje nitko od vladajućih nije došao. A bili su tamo relevantni ljudi koji imaju iskustva, koji su radili u svom profesionalnom životu oko problema korupcije i žalosno je da je odbačen prijedlog zakona i Živog zida i HSS-a i drugih političkih stranaka iz opozicije da se oporezuje nezakonito stečena imovina i da se oduzme nezakonito stečena imovina. Pa onda vjerojatno ne bilo ni potrebe ni provjere ni imovinske kartice za te iste ljude jer bi se u startu znalo da ne mogu biti ministri jer ne mogu dokazati svoju imovinu. A kako žive naši sugrađani? Evo, porazni su podaci koje ovih dana su mediji objavili na temelju podataka Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, koji kažu da je preko 520 milijuna kuna prometa novca hrvatskih kuna ostalo u Bosni i Hercegovini kroz pogranični promet i malogranični promet, jer naši sugrađani, da bi sačuvali svoj životni standard, svoj kućni budžet, moraju otići kupiti tamo i brašno, i ulje, i šećer, i natočiti goriva, i kupiti cigarete, i pivo, i druga bezalkoholna pića, jer su to u Hrvatskoj po cijenama koje su u Hrvatskoj ne mogu priuštiti. Žalosno je da je to 60 milijuna kuna više nego u 2018. Znači, trend je prisutan. Žalosno je da naši Slavonci tamo ostave dnevno oko 400 tisuća kuna. A to je samo prema podacima za onaj dio što je podnešen zahtjev za povrat PDV-a. Koliko je još onih koji nisu prijavili povrat poreza i koliko su u svojim prtljažnicima automobila prevezli. Žalosno je da evo na taj način Slavonci pa i drugi ljudi u pograničnim zonama sa Bosnom i Hercegovinom i Srbijom spašavaju svoj kućni budžet na ovaj način, a vidimo da se određene grupacije ljudi u Hrvatskoj na sumnjiv način bogate, da imaju više kuća, apartmana, automobila i još onda to skrivaju i ne žele prikazati u imovinskoj kartici. Dokaz je to i ono što sam govorio oko porezne reforme, da ministar Marić nije pogodio kad je smanjivao PDV na dio prehrambenih proizvoda, jer evo upravo po te prehrambene proizvode odlaze naši sugrađani u kupovinu u Bosnu i Hercegovinu jer je tamo niži PDV, jer su niži drugi porezi, jer su jeftine cijene upravo hrvatskih proizvoda u Bosni i Hercegovini. Zašto je tome tako i tko to ne želi tome stati na kraj, a da ti novci su mogli ostati u Hrvatskoj i biti i za demografske mjere i za obnovu ratom stradalih područja i za potpore gospodarstvu, obrtnicima i poduzetnicima, ali eto, o tome se ne govori, o tome se ne piše, o tome nitko izgleda ne vodi računa i dok je tako, našim sugrađanima ništa drugo ne preostaje ili otići u Njemačku, Irsku ili oni koji to nisu u mogućnosti otići sa svojim vozilom preko u Bosnu i Hercegovinu i spasiti svoj kućni budžet na taj način. I evo, to je jedan dokaz da nismo svi jednaki pred zakonima, dok jedni jedva spajaju kraj s krajem, drugi imaju kuće, apartmane i vile, dok jedni razmišljaju da li kupiti djetetu
neku igračku ili odjeću, drugi sebi kupuju igračke sa visokim brojem konja ispod haube i evo jednostavno Hrvatska ne ide u dobrom smjeru i s pravom se moji Slavonci ljute na ovakvu Hrvatsku i na one koji ih vode. Hvala lijepa.